Drugu trku startao sam u sredini, start je prošao dobro, nije bilo nikakvih kontakta, te sam tijekom trke, tijekom 25 minuta uspio riješiti šestoricu, te sam završio 17. Već sljedeći tjedan me čeka Monca, prvi put na Monci, prvi put u nek prvenstvu. Biće dosta jedan, ajmo reći, test, pošto ću imati samo dva treninga da se prilagodim, ali mislim da će tim dobre pripreme napraviti, da imamo dobre snimke iz Monce i mislim da će biti dobar vikend.